Vrativši se pre 10 godina u Ceranje Donje, porodica Karan započela je svoj život ispočetka na ruševinama nekadašnje kuće. Tada ih je bilo dvoje, a danas ova porodica broji 6 članova i najbrojniji su povratnici u ovom mestu. Dok dalmatinsko sunce nemilo prži, na ulici kroz Ceranje Donje teško je sresti nekog od 20 stalnih mještana. Brojne ruševine još uvijek neobnovljenih kuća neskriveni su svjedok proteklog zla koje je i ovdje uništilo sve pred sobom. U takvom ambijentu najbrojnija je 6-člana porodica Karan, pa nam najstariji od njih pripovijedaju kako se nekad živjelo u ovom danas gotovo pustom selu. Puno bolje nego što sad živi. Kamo sreće se vratimo na onaj život, ali nikad neće to biti. Od čega su ljudi živjeli? Šta se radilo? Radilo se polje, stočarstvo, poljoprivreda i radili su ljudi po Biogradu, Šibeniku, Zadru. Suđe su ljudi radili. Voće, povrće, stoku, sve na ovom području se može dogoditi. Vinogradarstvo? Vinogradarstvo, stočarstvo. Mi smo imali lubenica prije na vagone i vinograda. Vratili su se iz izbjeglištva, kažu, prije 10 godina, da iz ruševina ponovo podignu ono što su do rata godinama s mukom gradili. Nije bilo lako, prisjećaju se, ali se zbog te odluke nijednom nisu pokajali. Došli smo na nulu. Sa nule smo krenuli. Hvala Bogu, evo sad ne da se hvalim da imam, nemam ništa, ali šta sam imala, imam i sada dosta toga. I nije mi žao što sam se vratila. Vratila sam se na svoje i na svome sam. I najsigurija sam na svome. I nikada više ne bi ovdje ne otišla. I lijepo je ovdje život. Samo ko će ovaj život prihvatiti? Ako ga neš prihvatiti, ne treba se ni vraćati. Težak je svađa život. Nije važno gdje živiš, ne kako živiš. Prošlo je više od 26 godina kada se u Ceranjama Donjim posljednji put čuo dječji plač. Sve do prije mjesec dana u ovom benkovačkom selu živjelo je uglavnom samo starije povratničko stanovništvo, a onda je na svijet stigao mali Aleksandar, nastavak loze porodice Karan, ali i radost i nada da će i života u selu biti sve dok se djeca budu rađala. Nakon 26 godina se dijete prvo rodilo, što najvažnije da voda da se rodi bar petogodišnjo. I šta ću? Nema više. Možda se neće ni roditi više za 20 godina. Rođeno je prije 20 dana, prije toga zadnje koje je rođeno u ovome selu i koje je došlo u ovo selo 94. godine. Tako da mi je to zadovoljstvo što je rođeno tu i što živiš, što je tu. U našom selu. Od Aleksandrovog oca Đorđa saznajemo kako je jedno vrijeme živio i radio u Zagrebu, ali gradsku gužvu i način života s lakoćom je napustio zbog povratka rodnom kraju. Mogao je i u inostranstvo, ali je ipak birao zavičaj, jer mir i sloboda, vrijeme kojim tu sam gospodari, ipak za njega nemaju cijenu. Ima sam mogućnost da idem napolje, da živim, da radim u Njemačka dalje, ali nisam se odlučio na to jer želim da živim u svome selu, u svome rodnom kraju, u svojoj kući. Posla ima i u gradu i na selu, ali je za razliku od grada i tih većih gradova je opuštenije živiti, mirnije, nema stresa, nema prometa, nema zagađenja i prvenstveno to je što sam kod kuće svoje. Jaka volja i ljubav prema svojoj djedovini presudni su faktori kod odluke o povratku, jer za onoga ko hoće da radi, posla uvijek ima, a sve što se na selu proizvede, ako se tome pristupi sa posvećenošću i ozbiljnošću, može se plasirati na tržište, kaže nam Đorđe. Ovim vrijednim ljudima najveći problem je pitka voda, pa se nadaju da će neko u skorije vrijeme imati više sluha i za potrebe stanovništva u selima. Do posla može jedino onaj ko želi da radi, a neko ne želi da radi, on će izmisliti da ne posla. Ja prije svega, prije nego što se vratio, tu sam sebi našao posao. Kad sam se vratio iz Zagreba, sebi sam našao posao i krenio sam raditi. Tri godine sam radio u Benkovcu u jednoj firmi, poslije toga sam našao drugu firmu koju sad trenutno radim i sasvim ok, ali posla ima ko želi raditi ili kući ili na moru ili može se organizirati život samo ako se ima volje da se živi. Na moru se može prodati sve turistima s nekim domaćim zdravim proizvodom koji je plod naših ruku i koji je zdrav prvenstveno i može se i od toga da se živi. Najveći problem voda. Voda. Da dobijemo vodu bilo puno bolje. Imali smo vodu, 86. godine voda je došla i cijevi su u zemlji, ali nema je.
Kad će doći, neko kaže da će doći zagodno, neko veli zadnju, a tako on govore već ima 6 godina, 7. Od prijeratnih 300-tinjak mještana u Ceranjama Donjim danas ih je gotovo 13 puta manje. Karani su svojim primjerom svjedoci kako život nastaviti tamo gdje je korijen odavno ponikao. Ljubavlju, radom i upornošću, prkoseći zlim vremenima i nedaćama, pokazujući onu njegovu ljepšu i vedriju stranu.